ravnateljice se u moje ime i u svih nas koji ćemo pričati zahvalila, tako da ja ne bih htjela duljiti. I eto, pozivam vas nakon što zamjenik gradonačelnika otvori izložbu, da stvarno se posvetite svemu što smo izložili. I to je to. Hvala. Bila je velika čast i zadovoljstvo surađivati na ovoj izložbi. Tematizira događaje koje su svi građani Zagreba proživjeli, i to nedavno. Postaje dio individualne i kolektivne memorije, tog ožujskog jutra, poput prašine koja se nadvila nad gradom, u nekoliko sekundi građani su obuzeli osjećaj straha i panike, nevrice i nemoći. Svjedočili smo nevoljama i tragedijama. Ubrzo nas je preplavio drugi val emocija, onih pozitivnih, nade, dobrote, zajedništva i želje za pomoć i potrebitima. Tu putanju dočarava katalog izložbe. Uz namjeru da potuči ovoj doista nepredvidivoj prirodnoj pojavi, upoznaje nas s izgledom grada Zagreba prije i poslije oba potresa, s djelatnošću institucija i pojedinaca koji su nesebično spašavali živote građana i njihove dragocijenosti. Znao sam da ćemo završiti muzeju, a nisam mislio da ćemo bar 2022. Očekivao sam ipak malo kasnije. Šalo na stranu, dok sam čitao katalog koji ste tako lijepo napisali, napravili zamijetio sam jednu rečenicu koja je rekla dogodio se potres, a dogodila se suradnja. I upravo je to ono što bi ja htio da svi mi skupa ponesemo večeras sa nama sa ove izložbe. I to najbolje opisuje, ja bih rekao, stanje duha nacije ovog grada, pa i ove države u onim trenucima nakon potresa. Mi koji smo profesionalci, nama je to zaista posao. Ovaj muzej je jako drag. Ja sam ovdje dolazio još kao student arhitekture i radio na dizajnu stalnog postava zajedno sa arhitektom Željkom Kovačićem, koji je jednom timu u kojem sam ja bio povjerio izradu one makete Novakove ulice, onog brda sa kućama Novakove ulice. Tu smo jako puno naučili i o Novakovoj, i o arhitekturi, i o izradi maketa. Tako da se jako sjećam dobro i nekako s ljubavi do tog vremena, koje je bilo sada već prije gotovo četvrt stoljeća. Yeah.